I predstava je inspirirana odustajanjem od umjetnosti. Evo recimo jedna od mojih nekih inspiracija prije jedno godinu dana, godinu i pol kad sam počela tako čitala sam neke članke i došla sam do nekih informacija o različitim umjetnicima koji su odustali, doslovce odustali od svoje umjetničke prakse, umjetničkog rada iz razno raznih razloga. Ne znam, od ekonomskih razloga gdje nisu bili više u stanju osigurati sebi egzistenciju do razloga iz nekakvog protesta ili nužde ili zato što su jednostavno se toliko utopili u taj svoj svijet umjetnosti da više nisu mogli zapravo funkcionirati u realnom svijetu. Zatim, recimo, iz čistog nekakvog otpora prema komercijalizaciji umjetničkih dijela i umjetničkog rada. Tako da, evo, sam se ja zapravo negdje inspirirala s tim jer mi se čini da i mi ovdje u Hrvatskoj kao umjetnici živimo taj neki život prekarnosti, da smo došli u neko doba gdje je pod utjecajem globalizacije i komercijalizacije stvari umjetničko dijelo jednostavno postaje vrlo, vrlo usko povezano sa njegovom ekonomskom naplativošću, isplativošću, sa profitom koji on može donijeti, tako da zapravo se gubi sama vrijednost umjetničkog rada, odnosno više nemamo referencu šta je to vrijednost umjetničkog rada mimo njene financijske nekakve isplativosti. Jel? Ne znam, danas recimo isto u Hrvatskoj živimo u nekom trenutku gdje puno ljudi živi na rubu siromaštva i vrlo je tu jasno i evidentno da tu konzumiranje kulturnih i umjetničkih sadržaja postaje luksuz. Mislim, ima ona jedna izreka, recimo, kao umjetnici uvijek pričaju o novcima, a bogataši uvijek pričaju o umjetnosti. To je jedna vrlo zapravo istinita stvar koja se dešava i koja se može primijetiti. I meni je to nekako, koliko god da je smiješno, malo je i žalosno. Što se samog zvuka tiče, krenuli smo, ishodišna točka je bila tekstura žica, žičanih instrumenata, gudala, udarca gudala po žici, uglavnom organski zvukovi koji iz žičanih instrumenata proizlaze. Ali ima to i nekakvi... Ima i drugih zvukova, da, ima zvukova disanja, ritmičnog disanja, ima čak i nešto elektronske plesne glazbe, malih motiva, ima Ivaninih spoken word kolaža, ali velim, ishodišna točka je baš bila, znači, sama tekstura žičanih instrumenata, to nam se jako svidjelo pa smo to išli malo istraživati. Ples i neverbalna komunikacija u jednu ruku je dosta teža za pretočiti nekakvu ideju jer graniči sa apstrakcijom koja je onda vrlo, mislim, teško je onda to staviti tako na pladanj da bude vrlo, vrlo jasno svima. Onda se negdje čovjek okreće svoje unutrašnjosti i nekakvim idejama i motivima koji su stvarno leže u pozadini svih tih problema ili koji negdje karakteriziraju način na koji se mi nosimo s tim problemima ili na koji uopće proživljavamo probleme. Recimo, ja sam osobno, i ovo je jedna vrlo osobna priča, ali mislim da ju može bilo ko preuzeti za sebe, pogotovo neko ko radi u domeni umjetnosti, a to je jedna stvar koja je tu vrlo, vrlo jasna da se dešava, to je iscrpljivanje, konstantno iscrpljivanje. Znači, ono do samih granica i preko granica, znači, i to je negdje gdje su svi već ono se osjećali
osjeća nekakav i zamor i umor i smor i sve što ima veze s tim i taj neki defetizam koji proizlazi iz toga. I mislim da to nije samo uopće stvar među umjetnicima koja se dešava, nego uopće među građanstvom ove države, da su svi već pomalo umorni i smoreni, samo što nažalost nas to baca u neko stanje apatije umjesto da nas vuče da na borbu za, jel, za promjenom tog stanja. I to je sad ona jedna klackalica, kako sad to, kako ne past u tu depresiju, apatiju i prepustit se recimo tim stvarima, kako ne odustat, nego se izboriti za nešto drugo, za nešto novo, znači idemo u nekom smislu stvaralaštva, znači kako, ajmo, kako stvarati, a ne odustati, ono. I zato kažem, ovo je predstava o onima koji su odustali i onima koji nisu odustali.